U okviru niza investicija na području Umaga, nakon ljetne stanke, nastavljeni su radovi na uređenju Umaške rive. Zahvat radova obuhvaća trasu šetališta do polovine Umaškog zaljeva, odnosno do same ACI Marine Umag. Radovi uređenja nadovezuju se na strateški projekt kompletnog uređenja Umaške rive koji čini sastavni dio plana razvoja grada, a koji uključuje i projekt uređenja Umaškog centra. Nakon izgrađenog trga 1. svibnja, uređenog parka Humagum sa alejom ruža i mediteranskim parkom, nastavlja se sa uređenjem Umaške rive, čime će cijela trasa u duljini veće od 2 km poprimiti jedinstven izgled kakav priliči malom evropskom središtu. Ukoliko pridodamo i stratešku investiciju izgradnje nove zelene tržnice u samom centru, sve ukazuje na činjenicu kako će Umag ubrzo poprimiti još privlačniju vizuru i izgled. Uređenje rive dio je zapravo velikog projekta izgradnje Umaške šetnice, koja će se protezati od Lovrečice do Crvenog vrha, a kasnije čak i do susjednog Pirana. Realizacijom ovog projekta, čija izgradnja planirana u idućih 7 do 8 godina, Umag će dobiti najdulju šetnicu na Jadranu. Naravno, to je šetnica otprilike preko 40 km, ali u svakom slučaju započeli smo, ona ima svoj tijek trajanja, no, naravno da nam je želja i cilj raditi sve sukladno zakonskim propisima. Za to će trebati vremena, ali ono što je najbitnije, mi smo započeli. No, u sklopu naše šetnice imamo gradsku rivu. Gradska riva sama po sebi je dugačka preko 2 km, osim Umaga, Pule, Zadra i Splita, to je jedina riva preko 2 km i siguran sam da ćemo sljedeće godine je dovršiti, naravno rivu sa cijelom infrastrukturom i sa svim onim uređenjima i sadržajima koje krase gradske rive. I siguran sam da ćemo to sljedeće godine dovršiti. Započeli smo prije 9 godina. Naravno, to je projekt koji sam po sebi je dosta zahtjevan. Radi se o financijski zahtjevnom projektu, samo preko 20.000, evo za primjer da znate, 20.000 metara kamena popločenje, što iznosi otprilike preko 5 milijuna eura. Dakle, sljedeće godine očekujemo dovršetak naše gradske rive. Više o ovom, ali i drugim projektima grada Umaga možete doznati sutra, 23. listopada u 21 sat u emisiji Zapadna strana, u kojoj je naš gost prvi čovjek grada Vili Basaneze.